danas je oko 7.50 u blizini mjesta Plano došlo je do teške prometne nesreće u kojoj su smrtno stradale 3 osobe, državljani Velike Britanije. 2 osobe su teško tjelesno ozlijeđene i nalaze se u općoj bolnici u Dubrovniku. Očevid je završen, a o uzrocima prometne nesreće će se utvrđivati naknadno. Hvala.